2013. SDP je, kada je predlagao promjene Ustava, predložio da se odredbe o ljetnoj i zimskoj stanci ukinu. Ako smo 2013. to predložili, onda sigurno 2022. po tom pitanju nismo promijenili mišljenje. Kao što sam rekao, mi smo ju 2013. predložili. I kao što smo ju 2013. predložili, ako za to postoji suglasje, onda nema apsolutno nikakvog razloga da i to ne bude predmet onoga što su predložene promjene Ustava. Što ste vi tada rekli? Koliko bi stanke? Nema stanke. Nema stanke, Sabor zasjeda, a onda će se sukladno tome na razini predsjedništva Sabora odlučiti da li će se odrediti 2, 3, 4 tjedna odmora vezano uz božićne i novogodišnje blagdane ili tijekom, u pravilu bi to po meni bilo kao što je u mnogim drugim parlamentima, tijekom kolovoza. Pogledajte na primjer kako Europski parlament zasjeda i to je dobar primjer.